Znači, da bi vidjeli vrijeme na ljudskom sunčanom satu, moramo zauzeti stajalište na skali kalendara. Znači, ovo su mjeseci u godini. Ovdje počinje prvi mjesec, završava prvi, počinje drugi i tako idemo u treći, sve do kraja šestog. E, onda prelazimo na prvi datum u sedmom mjesecu, zadnji, prvi u osmom, zadnji, deveti, deseti, jedanesti i dvanesti mjesec. Pošto je danas sedmi mjesec, datum je peti, sat je 9 ujutro. Znači, trebamo zauzeti stajalište na polju sedmog mjeseca. Ako je ovo crta prvog, a ovo zadnjeg dana u sedmom mjesecu, znači peti je negdje ovdje i tu treba stati da bi sjena pokazala koliko je sati. Znači, zauzmemo poziciju do srednje linije, otprilike da sredina tijela bude na crti trenutnog datuma, na polju trenutnog mjeseca, i naša sjena onda pokazuje da je točno 9 sati, kao što i jeste. Evo, ako je korisnik sata manji, onda bi njegova sjena se može produžiti tako da se podignu ruke i sklope iznad glave. Ali ako, pošto je sat izrađen za visinu normalnog odraslog čovjeka, znači sjena bi trebala biti dovoljno dugačka i znači sredina sjene pokazuje koliko je sati. Tako. Ok.